Dobra večer iz Bilja. Evo, moje ime je Balint i Mirjana je najjača. Pozdravljam sve iz Podravlja, iz Lazareca, iz Kranja, iz Ljubljane. Ko je još? Banja Luka iz Engleske. Ima nas tu iz Valpova odasvud. Evo, 32 osobe su željne novih informacija. Evo, vidite, to je tako. I evo, vi ćete danas dobiti najnovije informacije. Nemam ništa filozofiranja o projektu, o kako, znači, prezentacije i tako dalje, nego sam odlučio da vam prenesem, bez obzira da li ste slušali ili niste, ali bilo je na engleskom i na drugim jezicima izlaganje našega Junickog. Tako da napravili smo bilješke i pripreme i sve, pa da ništa ne izostavim, evo ja ću ovoga puta pročitati. Tako da, evo, snima se, vjerojatno će vam zamoliti da stave na YouTube. Tako je, trajalo je jako dugo. Predavanje bilo je nekih 6-7 sati, mislim sve zajedno, jer kasnije su uletili ovi naši iz Skyworld Community-a, tako da su i oni rekli neke svoje informacije kako će se raditi nešto malo o ovim bonusima i načinu rada, da se što prije prodaju, znači ove preostala faza 15. i jedan dio 14. faze. Pa evo, idem ja sada da vam izrecitiram, ili kako bi to najljepše rekao, referiram, evo, bolja riječ, znači izvješće našeg generalnog dizajnera. Ecofest imamo, znači, svake godine. Evo, mi smo bili tri puta, 2017., 18. i 19. i manje više tu je bilo oko 5000 ljudi svake godine. Pošto se zbog opće pandemije nije moglo održati, gospodin Junicki je sa svojom ekipom odlučio da napravimo jedan zajednički Ecofest, tako da mogu prisustvovati svi ljudi u svijetu, a koje su inače online se i to prenosilo prošle godine, oko 50.000 gledatelja je pratilo. To znači da je jako veliki interes za Skyway. Znamo da smo mi investirali u Skyway. Netko je investirao novac, netko je novac i rad, netko je malo novca, više rada, tako da je svako mogao naći neki modus na koji način će biti dio ovoga projekta. Mi smo se trudili uvijek, govorim kao u prošlom vremenu, jer je prošlo sada već 4 godine iza nas, kako smo radili. Međutim, još uvijek radimo i još uvijek nalazimo i nove investitore, ali i razgovaramo sa postojećim investitorima koji žele kupiti, jer sada imamo opet ove pakete koje imamo mogućnosti plaćati, tako da su se mnogi i stari investitori ponovili, tako da su i oni isto tako počeli ponovo kupovati. A to je rezultiralo da smo dobrano u završnici 14. faze. Idući tjedan imamo trećega, opet sa top ekspertima, jedan webinar, pa ćemo vidjeti kako stojimo sada što se tiče faza. Međutim, idemo mi sada ovaj referat našega Junickog. Mislim da ima puno zanimljivih informacija, pa predlažem i vama koji sada slušate i koji ćete slušati na YouTube-u da poslušate sve do kraja. Mislim da će trajati oko pola sata.
2020. godina je donijela nove izazove čovječanstvu, ali uspješno se nosimo sa njima. Tako da mnoga cjelovita događanja svjetske klase su otkazana ove godine zbog pandemije koronavirusa. No to nije promijenilo našu odluku o održavanju Ekofesta u 2020. transformiravši ga u mrežni događaj sa izvješćem o radu obavljenom pred stotinama tisuća investitora u projektu Skyway. U svom govoru Anatolij Junicki je sumirao rezultate razvoja tvrtke za ovu godinu, komentirao je najnoviji razvoj inovacije u voznom parku, a također je istaknuo obećavajuće vektore za međunarodni razvoj tehnologije Skyway. U ovoj teškoj godini nemam priliku osobno vidjeti sve naše partnere i osjećam neku nespretnost govoreći pred kamerama, a ne pred onima koji su uložili u rad cijelog mog života Skyway. Ipak izvršavam svoje obveze, a jedno od njih je godišnje izvješće o obavljenom poslu, postignućima i planovima. 2020. godina podsjetila je ljude i čovječanstvo u cjelini na osobnu i civilizacijsku ranjivost. Suočeni smo sa virusima, prirodnim katastrofama, globalnim i političkim preokretima, ali život ide dalje. Tijekom godina rada na strunskim tehnologijama više puta sam se uvjerio u istinitost izjave: ono što nas ubije, to nas čini jačima. I to smo se i mi isto više puta već uvjerili. Tako se dogodilo i sada. Postali smo jači, unatoč glavnoj nedaći 2020. godine, epidemiji koronavirusa, ni na jedan dan nismo zaustavili rad, ni u Bjelorusiji, gdje se nalazi organizacija i proizvodnja projekta Skyway-a, niti u demonstracijski certifikacijski centar Skyway, a ni u Emiratima na izgradnji inovacijskog centra. Prije svega, želio bih detaljno razgovarati o onome što je učinjeno tijekom izvještajnog razdoblja u Ekotehnoparku, u Centru za demonstracije i certificiranje tehnologija i ne manje važno u sadašnjem Centru za poboljšanje i modernizaciju strunske tehnologije. Taj je postupak u tijeku. Na primjer, valjana površina na nadvožnjaku nosača Skyway je modernizirana. Ugrađena je ravna tračna glava tipa trake. Razvijena rješenja omogućila su uklanjanje poprečnih varova duž cijele duljine kotrljajuće površine, ubrzavajućeg dijela kompleksa velikih brzina. Apsolutno je jedinstvena tehnologija, trebala bi omogućiti ne samo da potvrdi očekivano karakteristike glatkog rada pri razini buke brzih prijevoza Skyway-a, već i da senzacije putnika prilikom vožnje pri tako velikim brzinama učini izuzetno ugodnim. Pa mi smo se već prošle godine u 2019. osvjedočili da je ugodna, izuzetno ugodna vožnja i da nema tih buka. Ovo rješenje omogućuje postizanje pouzdanijeg rada sustava protiv iskakanja iz kolosijeka, a eksperimentalni premaz trasa dizajnjer je da učini strukturu kolosijeka još trajnijom prema našoj logici 100 godina. Kao rezultat, nakon kratkog vremena postigli smo glatkoću voznog parka koja je veća nego u automobilima poslovne klase. Ako se ranije na vozilima Skyway koristio hidraulični sustav koji je prilično krut, sada je upotrebno nove tehnologije gdje se koristi pneumatika, indikator glatkoće poboljšan nekoliko puta. Trenutno se vučni dio postolja Unibusa U4-21201 ispituje u Ekotehnoparku. Osim toga, na ovoj stazi nastavljamo testirati inovativni kolektor struje, ne iz gornje žice, već sa lijeve i desne tračnice kroz kotače. Ova odluka je zahtijevala stvaranje inovativne strukture kolosijeka, gdje su tračnice međusobno izolirane i od nosača, uključujući sidrene, te sidrene nosače, te naših inovativnih željezničkih električnih vozila, gdje su kotači međusobno izolirani, kao i od okvira i unutrašnjosti vozila.
Neću skrivati, nije bilo lako to učiniti. To je bio jedan zastrašujući zadatak s obzirom na to da svaka tračnica ima uzdužnu silu od nekoliko stotina tona pri električnom naponu od gotovo 1000 volti. Stoga električna izolacija, za razliku od tradicionalnih građevinskih konstrukcija, mora biti jaka i izdržljiva za ciklično opterećenje. Modernizacija je jedna od prvih ispitnih staza koja je puštena u rad 2016. godine, fleksibilno ulegnuća, zamijenjena fleksibilna sedla na tračnicama, sada su izgrađena kao vrlo fleksibilni štap sa glatkim smanjenjem krutosti na krajevima. To ne samo da poboljšava kvalitetu vožnje električnih vozila, već također omogućuje vožnju potpore bez usporavanja. Uz to praćenje žica kupljenih po nižoj cijeni pokazalo je da bez pocinčane prevlake, znači namaza, čak ni u zaštitnom okruženju neće izdržati 100 godina. Stoga ni u jednom projektu, uključujući testne staze, više ne koristimo žice koje nisu pocinčane. Na ovome se ne isplati štedjeti. Projektirali smo i započeli izgradnju šeste linije prošle godine, gdje smo planirali izgraditi tračnicu u obliku zavaranih nosača, poput prve linije izgrađene u ekotehnoparku. To su oni teretni nosači što smo mi slikali kada smo bili tamo. No, kad smo sa Skywayem došli u Emirate i počeli preračunavati zavareni nosač prema euronormativnim standardima, pokazalo se da neće izdržati 100 milijuna ciklusa utovara. I ovi su zahtjevi za nas obavezni jer tvrdimo da gradimo nadvožnjak sa nizovima pruga, uključujući i oblik trus konstrukcije, to se vjerojatno misli na tras konstrukcije, u logici već 100 godina. Dopustite mi da objasnim ovo. Lako, prema ruskim i bjeloruskim standardima zavarivanje odgovara ovoj vrsti metalnih konstrukcija. Činjenica je da zavarivanje dobro drži statičko opterećenje. Pa recimo da temperaturni napor koji doseže maksimume i minimume dva puta godišnje, zimi i ljeti, ili opterećenje snijegom koje se javlja samo zimi, odnosno jednom godišnje, stoga će tijekom 100 godina rada uobičajene građevinske konstrukcije doživjeti samo nekoliko stotina kritičnih ciklusa opterećenja, dok u Skywayu opterećenje daje svaki prolaz kotača i sam stroj, odnosno vozilo u cjelini, s intervalom od nekoliko sekundi. Stoga će postojati milijuni ciklusa utovara godišnje. Zavarivanje ne podržava takav ciklus, brzo se umara, posebno u zateznoj zoni, pojavljuju se mikropukotine, a čvrstoća zavarivanja pada više od 10 puta. Naprimjer, zavarivanje može zadržati statičko naprezanje od 5000 kg po centimetru kvadratnom. Imamo tako zavarivanje jednake čvrstoće. No da bi mogao izdržati 100 milijuna ciklusa opterećenja, raspon naprezanja u njemu tijekom ciklusa ne bi trebao biti veći od 250 kg po centimetru kvadratnom, što je 20 puta manje nego u statici. Zato sam morao zaustaviti konstrukciju i redizajnirati prelet, zamijenivši zavarivanje vicima velike čvrstoće. Vici djeluju drugačije, oni snažno komprimiraju strukturu i njezina se snaga osigurava ne zavarivanjem, već silama trenja u komprimiranim jedinicama, koje se s vremenom ne mijenjaju, to jest struktura se ne umara. Istodobno, dizajn i radni crteži potpuno su se promijenili ne samo na samom nadvožnjaku, već i u ostalim elementima. Stoga je bilo potrebno izmijeniti šasiju i sustave protiv iskakanja iz kolosijeka voznog parka. Također smo morali zaustaviti isporuku metalnih konstrukcija i pregovarati o ugovorima za druge strane dobavljače i proizvođače. Istodobno, su se proračuni opterećenja na već izgrađenim sidrenim nosačima povećali za oko 200 tona i morali smo ih ojačati. I uspjeli smo,
Sada znamo kako modernizirati i ojačati ne samo strukturu kolosijeka, duž žica, već i nosače sidra. To nije nečija krivnja i nema nikoga krivca, uključujući i moju krivnju. Tako se odvija tehnički napredak i poboljšanje bilo koje tehnologije. Tehnologija struna isto nije iznimka, a tko ovo ne razumije, bolje je da se ne bavi ovim poslom. Neizbježno će izgubiti konkurenciju i bankrotirati. S tim u vezi, važno je napomenuti sljedeće. To je vrlo važno da investitori znaju, izvedene promjene nisu dovele do povećanja troškova strukture, štoviše, ne samo da je postala trajnija, već i tehnološki više. Prelet se sada može napraviti po bilo kojem vremenu, zavarivanje, na primjer, po kiši, ne može se izvršiti. Istodobno cijena koštanja postala je znatno niža pri istoj prodajnoj cijeni. Otprilike ne manje od milijun dolara po kilometru. To znači da se tijekom izgradnje ciljanog projekta, autoceste od 1000 km, ušteđenih milijardu dolara može upotrijebiti za isplatu dividende našim investitorima. Na autoceste je mislio na žicu, na strunu, odnosno na projekt. Imao sam alternativu. Opcija 1, završiti šestu testnu liniju prošle godine i na tržište ući, znači na burzu, ući sa ne najboljom verzijom našega proizvoda, koja će prije ili kasnije postati poznata, a onda bankrotirati. Druga opcija je bila pomak za jednu godinu puštanja u pogon, jedne od traženih opcija za implementaciju teretnih i putničkih Skyway ruta, što će nam omogućiti da u bliskoj budućnosti zaradimo dodatne milijarde dolara. Prirodno da sam izabrao drugu opciju, ne trebaju nam kratkotrajne novčane zarade, već veliko poslovanje koje je stabilno stoljećima. Evo, ja bih mu tu dao jedan aplauz, ja sam uvijek za dugoročne poslove. Nastavili su se radovi na Unilightu, to je naša najlakša struktura staze i lako ju je sastaviti, takva kakva jest u potpunosti je proizvedena u tvornici. Preostaje ga samo prenijeti na mjesto, odmotati ga od špulice, povući ga, podići i struktura pruge na šinama je spremna. Staza će biti dugačka 1125 metara, svi nosači su već isporučeni, dva sidrena i četiri srednja. Jedan od njih je zakretan pod kutom od oko 20 stupnjeva za vježbanje zavoja bez sidrenog nosača. Električno vozilo sa 8 sjedala, Unilight, također najjednostavnijeg dizajna. Vrste samohodne vodoravne kabine za podizanje, bez posebnih zvona i zvižduka, jer vrijeme putovanja je samo oko 2 minute. Jednostavnost se odnosi samo na kabinu automobila, odnosno kabinu vozila, ali i u svim ostalim aspektima Unilight je punopravni električno vozilo s automatiziranim sustavom upravljanja. Učinkovit, ekonomičan, ekološki prihvatljiv, sigurno i vrlo jednostavno za upotrebu. Ovo će biti prvi ciljani projekt, kao što sam i obećao, kao generalnom dizajneru Skywaya. Bilo mi je lako uvjeriti farmera da izgradi pilotni transportni sustav na teritoriju svoje farme, koja je uz ekotehno park, kako bi riješio vrlo jednostavan zadatak. Dostava ribara s parkirališta do jezera. To su ona vozila što smo gledali u Minsku, odnosno u Marini Gorka. I napraviti prvu svjetsku turističku rutu Skywaya, koja će prolaziti preko ribnjaka i kanala kroz slikovitu šumu. Na ovom pilot putu, bez ikakvih kazni sa strane poljoprivrednika, moći će se ukloniti neizbježni nedostaci i plićaci, izvršiti sva potrebna poboljšanja, certificirati kompleks Unilight i s njim krenuti u serijsku proizvodnju za prilično traženi turistički sektor prijevoza tereta i putnika. Planiramo započeti testiranje Unilighta u sljedećih 6 mjeseci. Idemo dalje.
Samo da vidim jeste pisali, dobro, slušate, ok. Započeli smo izgradnju sedme testne linije u ekotehnoparku Marini Gorki. Izljeva se temelj prvog i drugog sidrenog nosača. Pitanje, zašto je to potrebno? Tri su značajna razloga za to. Prvi razlog, što u Emiratima gradimo testne staze u tropskom dizajnu za tržište Bliskog istoka. Da bi dopremio vozni park u ovu regiju, mora proći prirodna tvornička ispitivanja i prijeći određenu kilometražu. To su zahtjevi za bilo koje vozilo, bio to automobil, tramvaj ili autobus. Budući da se proizvodnja Unibusa nalazi u Minsku, tada u Bjelorusiji svako naše željezničko vozilo mora biti uvedeno u pogon, što zahtjeva probnu stazu. Drugi razlog, sada primamo najviše narudžbi za projekte visokih performansi, teretni i putnički, za koje su potrebni prostrani i teški strojevi, teški oko 50 tona, koji bi mogli nositi morske kontejnere od 40 stopa težine do 35 tona. Ili ukrcati 200-250 putnika na brod u obliku maloga vlaka. Ranije, kad smo započeli s radom u Bjelorusiji 2015. godine, bili smo fokusirani na lakša vozila kako nam se tada činilo traženijim na tržištu. Stoga su izgrađene lakše i puno jeftinije staze. Ovo je bio važan argument prije 5 godina, kada je novce za provedbu jako nedostajalo i trebalo je štediti na svemu. Ali tada su položena sva danas implementirana rješenja, stoga ispitne staze izgrađene u Marini Gorki od 1 do 5 neće izdržati tako veliko opterećenje. A teški su strojevi danas traženi na tržištu i nemamo gdje testirati. Ovdje opet nema onih koji su krivi, pa svaka inovacija raste i sazrijeva. Vjerojatno me mogu optužiti za kratkovidnost, možda je to tako. Kao što vidite, braća Wright nisu bili dalekovidna. Umjesto da su izgradili Airbus A380 ili Boeing 747, iz nekog su razloga izgradili leteći ormar za knjige, koji je trajao samo nekoliko sekundi u zraku i zatim pao. Nisu stvorili zrakoplovstvo, oni su ga rodili. A zrakoplovstvo je stvorio William Boeing, koji je počeo proizvoditi Boeing 747, ne odmah, već samo 66 godina kasnije, nakon prvog leta aviona. Pokazat ćemo temeljno nova vozna sredstva teške klase. Ovo je već sljedeća generacija voznih sredstava u proljeće 2021. godine, manje nego 5 godina nakon prvog prolaska Unibajka. Treći razlog, sve izgrađene testne staze osmišljene su u logici 2015. godine. Kada sam se nakon namjerne provokacije koju su dogovorili naši nesavjesni konkurenti i skandala u Litvi, vratio u svoju domovinu u Bjelorusiju sa likom dvosmislenog tvorca, dvosmislenog proizvoda, bilo je vrlo teško raditi, nije bilo dovoljno sredstava, tek su se počeli formirati odjeli za dizajn i inženjering tvrtke Skyway Technology i nisu htjeli ići raditi za nas, uključujući zbog prljavštine koje nam je tisak prelio. Zapravo u Bjelorusiji, bez obzira na to što kažu, postoji demokracija i sloboda govora. Istina, još jedna sloboda, sloboda nekažnjavanja, kao u našem slučaju. I opet, ne žalim se, već jednostavno iznosim činjenice koje su bile i koje se nisu mogle zanemariti. Naravno, sa naše strane nije bilo sve savršeno. Mnoga najbolja dizajnerska rješenja pronađena su mnogo kasnije, kada je formirana dizajnerska i inženjerska i znanstvena okosnica. Bilo je i pogrešaka i hvala Bogu što nisu bili fatalni za tehnologiju Skyway. Tijekom studija dizajna, dugoročnih pokusa, istraživanja, ispitivanja i certificiranja, dobiveni su novi podaci i rezultati koji se teoretski nisu mogli dobiti prije 5 godina, kada smo počeli graditi ekotehnopark. Štoviše, graditi na otvorenom terenu na bivšem poligonu za tenkove i tek u tekućoj 2020. godini, uključujući i zahvaljujući globalnoj poslovnoj pauzi,
koja je dovela do globalne ekonomije epidemije koronavirusa, postalo mi je jasno da neke ranije usvojene standarde treba promijeniti na optimalnije, uključujući tračnice ne samo u suspendiranom dvostrukom željezničkom prometu. Ne moraš misliti da sam prvi koji je tako pametan. Kroz ovaj postupak prošao je i željeznički prijevoz. Primjerice 1886. godine, to je samo 41 godinu nakon izgradnje prve željeznice Stephenson u Sjedinjenim državama, prešli su na jedan kolosijek u duljini od 21.000 km. Prije toga u zemlji je postojalo nekoliko vrsta željezničkih pruga, pa je putnik morao doći do međustanice i presjesti u drugi vlak sa drugim kolosijekom kako bi mogao krenuti dalje. Zatim opet na sljedećoj stanici presjednite na novi vlak i krenite dalje gdje opet druga staza. To je bila vrsta logistike koja tada nije bila dobro promišljena. Tada je napravljen kolosalni i skupi posao na izmjeni kolosijeka na mreži dvostrukoj duljini transsibirske željeznice. Pa zašto mijenjati stazu Skyway-a u budućnosti, ako to možemo učiniti bez ikakvih problema još dok nisu izgrađene komercijalne linije? Treba napomenuti da su se Amerikanci tada još uvijek varali, izabrali su ne najoptimalniju stazu od svih mogućih, Stephensovu stazu. Postoji analitičar ekonomista koji kaže da je samo zbog toga američko gospodarstvo izgubilo više od 1 bilijun dolara, znači 1000 milijardi dolara u nešto više od 100 godina. Ispitivanja, certificiranje i daljnji razvoj, poboljšanje novih modela voznih sredstava odvijat će se na novo izgrađenim rutama u ekotehnoparku Skyway. To su staze broj 6, broj 7 i broj 8 u sjevernoj verziji. I također dvije testne staze u izgradnji u Emiratima u tropskom izdanju. Znači, ukupno ćemo imati 10 testnih staza. Dizajnirali smo i sada proizvodimo dva jedinstvena šinska vozila, putnički unibus sa 25 sjedala, sposoban za ulazak u kapaciteta 250 putnika i teretni unikont, težak više od 50 tona i nosivosti 35 tona, sposoban za prijevoz 40 metarskih morskih kontejnera. Ovi strojevi imaju automatizirani sustav upravljanja i mogu se proizvoditi u tropskoj i u sjevernoj verziji. Projektna brzina njihovog kretanja je 150 km na sat. Ova sljedeća električna šinska vozila znatno su poboljšana u usporedbi sa našim prethodnim modelima. Ovo je sljedeća generacija, imaju poboljšani ovjes, poboljšani vrhunski sustav i automatski sustav kotača. Treba napomenuti da je to prvi puta učinjeno u željezničkom prometu. Postojeći željeznički prijevoz nema okretanje kotača poput automobila i to će omogućiti da se svaki kotač pomiče u središtu glave tračnice, za razliku od željezničke pruge gdje vlakovi voze u sinusoidi od udara do udara tračnice, ponekad sa desnom ili lijevom prirubnicom kotača. U izvještajnoj godini u potpunosti smo dovršili implementaciju teretne linije transportnoga tipa. Iznad radne grane Unitransa postavljen je zaštitni zaklon nadstrešnice od kiše i snijega. Također je u utovarnom terminalu dovršena instalacija moderniziranog uređaja za istovar Unitraka. To su moduli za spušteni teret. Tako se teretni prometni kompleks u Ekotehnoparku pojavio u svom dovršenom obliku sa svim potrebnim elementima za kompleks. Ovaj kompleks uključuje dva glavna podsustava, Unitrans i Unitrak. To je radni primjer univerzalnog sustava sa mogućnošću modularnog pakiranja. Skyway prijevoz tereta može se prilagoditi gotovo svim uvjetima i potrebama povezanim s prijevozom različitih vrsta tereta, uključujući i rasuti teret. Na području posebnog
projektno-tehnološkog ureda sa pilot proizvodnjom puštena je u rad nova radionica u kojem se nalazi modernizirani mehanički sklop za vozna sredstva. Nova radionica u kombinaciji s upravnim kompleksom ima ukupnu površinu od oko 1200 kvadratnih metara. Ima noseću grednu dizalicu i skladište sa odvojenim vratima, a ovdje je premješteno postojeće mjesto montaže. Na čije mjesto je postavljena nova obradna oprema i jedinstvena oprema. Ova stranica omogućila je u najkraćem mogućem roku prilagodbu proizvodnih procesa za malu proizvodnju metalnih konstrukcija željezničkog voznog parka Skyway i njegovih dijelova za podršku infrastrukturnim projektima u regiji Bliskog istoka, prvenstveno u Emiratima. Zbog toga je naša proizvodnja opremljena najmodernijim strojnim parkom. S takvom je konfiguracijom jedino poduzeće u Bjelorusiji s takvim inženjerskim mogućnostima. Sljedeća važna komponenta posla je stalni nadzor voznog parka, prometne infrastrukture i građevinskih konstrukcija. Prvenstveno zavarivanje na svim našim ispitnim stazama. Također dobivamo eksperimentalne podatke o trošenju tračnica, ravnosti i deformabilnosti kolosijeka, buka kotača, trajnosti zaštitnih premaza i premaza otpornih na koroziju, te mnoge druge vrijedne informacije. Bez ovog znanja stečenog na terenu, nemoguće je na tržište ući s dobrim proizvodom i tamo zauzeti njegovo pravo mjesto, jer će se i Skywayu rute graditi na terenu, u šumi, u pustinjama, u močvarama, a ne u uredu. Jedino poduzeće u Bjelorusiji s takvim inženjerskim sposobnostima. Sljedeća važna komponenta posla je stalni nadzor voznog parka, prometne infrastrukture, građevinskih konstrukcija, prvenstveno zavarivanje na svim našim ispitnim stazama. A bilo je duplo napisano. Sad ću malo preskočiti. Nastavljamo graditi inovacijski centar Skyway u Šarđi i uskoro ćemo dovršiti njegovu prvu fazu puštanjem u rad ne samo prvog demonstracijskog transportnog kompleksa sa dvostrukom ovješenom nadvožnjakom u tropskom dizajnu, već i sve potrebne infrastrukture. Stanice, skladišta, automatizirani sustav upravljanja, inženjerske mreže, električna komunikacija, vodoopskrba i kanalizacija. Sve to nije bilo lako izvesti na otvorenom polju u pustinji, iako naravno ovo nije samo pustinja, o tome želim razgovarati odvojeno. Inovacijski centar smješten je na teritoriju tehnološkog parka koji je dio strukture američkog sveučilišta u Šarđahu. Sveučilište je u pustinji sagradio njegovo visočanstvo Šejh Šarđe i sada ima oko 50.000 studenata. To je dva puta više nego što studiraju na najvećem sveučilištu u Bjelorusiji. Bjeloruskom državnom sveučilištu. Njegovo visočanstvo je znanstvenik, obranio je dvije doktorske disertacije i svojom nam je odlukom dodijelio 28 hektara zemlje u najboljem dijelu tehnoparka na njegovoj fasadi, kako bi se prema njegovim riječima mogao voziti cestom i diviti Skywayu. Upravo nam je on omogućio izgradnju drvene kuće, iako zakonodavstvo države UAE zabranjuje takvu gradnju. Radi sigurnosti od požara, drveni zid izvana i iznutra mora biti prekriven slojem betona debljine 30 cm. Ovo je mjesto značajno samo zato što je još 1998. godine UNESCO prepoznao ovaj emirat kao kulturnu prijestolnicu arapskog svijeta, a 2015. Šarđa je dobio status glavnog grada arapskog turizma i kulturnog bisera Arabije. Inovacijski centar Skyway već je instalirao sve nosače za teretni i putnički put broj 2 duljine oko 2,5 km. Za ispitivanje, certificiranje i demonstraciju teretnih i putničkih kompleksa
za teška vozna sredstva koje već proizvodimo u Minsku. Ovdje će se graditi kompleks 2 u 1 sa, baš tako kaže, jahanjem na vrhu tu i jahanjem na dnu. Znači, stoga rasponi ovdje standardni, dugi 48 metara. Prije godinu dana već smo poslali tropski unikar u inovacijski centar Skyway-a u Šarđu. Ovaj je model posebno dizajniran za rad u vrućim klimatskim uvjetima s agresivnim morskim solima, pijeskom i prašinom u zraku. Mi imamo problem sa snijegom, a oni prašinu i pijesak. Za razliku od svog prethodnika, vozilo je opremljeno dvostrukim setom glavnih pogona za povećanje rezerve snage, poboljšan sustav hlađenja i dvostrukim mikroklimatskim sustavom za putnike u VIP kabini. Da bismo testirali pojedine komponente i sklopove, izgradili smo poseban laboratorijski kompleks u Marini Gorka. Sada su u punom jeku testiranje različitih dizajna naših tračnica, kotača, trenutne kolekcije, habanje, buka, trajnost, neke su tamo sobe ojačane oklopnom zaštitom, jer na primjer brzinama preko 500 km na sat, ako bi se polomio ispitni kotač, krhotine bi mogle letjeti i do nekoliko stotina metara. Slični slučajevi dogodili su se sa automobilistima i željezničkim radnicima, a to želimo izbjeći čak i u fazi projektiranja. Bolje pustiti da se kotač razdvoji na testovima nego na stazi. Ovo istraživanje je vitalno za nas kako bismo prestigli sve jednom i zauvijek. Krajem listopada, oktobra 2019. godine u inovacijskom centru Skyway-a u Šarđi, u sklopu prve faze razvoja i ispitivanja Skyway-a izvedeni su radovi puštanja u rad na prvoj stazi. Ovo je vrlo važna faza u životu našeg projekta koji je označio novo poglavlje u povijesti Skyway-a. Da bi se događaj održao, desetak ljudi iz Bjelorusije potrudilo se i učinili su sve što je bilo potrebno da se ostvari i moj san i snovi svih naših investitora. Zahvalio bih svima koji su mentalno podržali tvrtku, koji su bili u kontaktu 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu, kako bi brzo riješili probleme koji su se pojavili tijekom rada. Prihvatili smo osobnu naklonost njegove visosti šejka Sultana III. Bin Muhameda Al-Kasimija, člana Vrhovnog vijeća Ujedinjenih Arapskih Emirata i vladara Šarđe. Njegov posjet inovacijskom centru Skyway-a pratili su svi vodeći arapski mediji. Njegovo se visočanstvo divilo našoj stazi, Unikaru, koji je vozio stazom i otjerao je novinare. Rekao im je, raziđite se, raširite se, zaklanjate mi pogled pokretnom zgodnom Unikaru. Obećao sam da ću se voziti do kraja 2020. godine i spremni smo to učiniti odmah, čim takav zahtjev stigne od njegove visosti. Također, u inovacijskom centru započeli smo izgradnju druge vrste teretno-putničkog kompleksa za teški ovješeni vlak, već s velikim rasponima od 288 metara. Znate na šta ove raspone misli? Znači, od tih nosača na 288 metara razvučeni. Ovaj poligon može se smatrati prvom fazom u provedbi ciljanog projekta za provedbu teretnog projekta za prijevoz morskih kontejnera. Duljina ove rute bit će oko 100 km, a oko 30 km rute prolazi će kroz planine. Poput teretno-putničke staze bit će postavljen na vijke visoke čvrstoće i dizajniran za životni vijek od 100 godina. Pa evo, sada je znači otkrio jedan ciljani projekt koji sada počinju raditi. Zajedno s raznim rješenjima za stvaranje kolosječne konstrukcije, kao što sam već rekao, nudimo širok raspon voznih sredstava za rješavanje raznih transportnih problema. Trenutno je naša tvrtka u potpunosti razvila i izravno izvela 12 različitih metala u osnovi inovativnih vozila. Svaki od njih nije inferiorniji u složenosti od ravnine. Obustavljeni Unibus za 25 putnika i Unikond za prijevoz morskih kontejnera, dugih 40 stopa
i teški do 35 tona, pripremaju se za provedbu krajem ove godine. Stoga ćemo krajem 2020. imati cijelu liniju voznih sredstava već od 14 modela. Štoviše, posljednja dva modela u tropskim izvedbama za ciljane projekte na Bliskom istoku. Danas možemo s pouzdanjem razgovarati o potpunoj autonomiji voznog parka Skyway. Skyway je opremljen sa stotinama senzora i inteligentnim sustavom koji isključuje ljudski faktor, koji se lako orijentira u okolnom prostoru. Prilagođavanje dodjele rute prema potrebi. Potpuno je prirodno da se taj know-how temelji na glavnoj ideji sigurnosti putnika. Sustav protiv iskakanja iz kolosijeka i druga razina postavljanja također povećavaju sigurnost. To nije kao u cestovnom prijevozu, stoga koji je inače najopasniji ljudski izum u čitavoj povijesti civilizacije. Automobil godišnje ubije oko 1,5 milijuna ljudi širom svijeta i više od 10 milijuna ozlijedi, učini onesposobljene ili osakaćene ljude. Pomnožite to sa 100 godina i broj je zastrašujući. Stoljećima su automobili sposobni ubiti, uključujući električni automobil, stanovništvo 15 zemalja poput Bjelorusije i onemogućiti stanovništvo tri zemlje poput Sjedinjenih Država. Te se ljude može spasiti jer se sigurnost na Skyway-u može učiniti još većom nego u modernom zrakoplovstvu, tamo gdje je stopa nesreća 1000 puta manja nego u cestovnom prijevozu. Mnogo godina u avionskim nesrećama umire znatno manje ljudi, godišnje 200 do 500 ljudi. Tehnološki rast u tvrtkama, u čemu se već puno govori, uvijek prati porast broja visoko kvalificiranih stručnjaka. S tim u vezi Skyway nije iznimka, broj inženjera zaposlenih u projektu već je davno premašio 1000, prije samo nekoliko godina bio sam jedini zaposlenik. Također smo proširili svoj prostorni kapacitet stjecanjem vlasništva, uključujući vlasništvo svih investitora, novog uredskog kompleksa u Minsku. Na 9 katova moderne zgrade, ukupne površine oko 9000 kvadrata, naši su se zaposlenici danas tu smjestili. To pridonosi optimizaciji poslovnih procesa, povećava razinu produktivnosti tvrtke, ubrzava tempo, stvaranje tehnologije i praktičnu primjenu strunskoga transporta. Trenutno je u samo sjedište na bilanci Skyway tehnologije CO još jedan unajmljeni ured. Prodali smo još jedan ured koji više nije bio potreban, ostvarivši značajnu zaradu. Ukupno smo tijekom nekoliko godina uštedjeli oko 1 milijun dolara samo na nadležnoj upotrebi uredskoga prostora. Unatoč krizi i u mnogim aspektima, zahvaljujući njoj, aktivno smo optimizirali sve proizvodne procese, kao i procese tehnologije za razvoj projektne i građevinske dokumentacije, izvještavanja, računovodstva i kontrole. Ostavili smo papire, a rad svih odjela tvrtke prenesen je i implementiran elektronički sustav 1C Enterprise, djelovanjem kojim potvrđujemo našu predanost ekološkim standardima. Stalno poboljšavajući uredski rad, naši programeri uspjeli su stvoriti potpuno automatizirane radne stanice. Smanjili smo troškove vremena i novca, koristeći digitalno modeliranje temeljeno na platformi 3D Experience u kojem se mogu dokazati i dizajneri i građevinski inženjeri. A park računalne opreme u Skyway-u već imamo više od 1000 računala. Toliko je razvijen da svaki novi zaposlenik odmah sjedne na radno mjesto opremljeno najnovijom tehnologijom. Ali tehnička oprema je daleko od glavne stvari kojom danas raspolažemo za postizanje svojih ciljeva. Kultura koju stvaramo je puno važnija, inženjerske i dizajnerske i znanstvene škole, Skyway stječe i jača svoju poziciju u znanstvenom svijetu kao alternativu tradicionalnim prometnim rješenjima, tramvaji, metro, monorail. Tako studentski Uralskog federalnog sveučilišta i Državnog sveučilišta za arhitekturu i građevinarstvo Donjeg Novgoroda 3. godinu zaredom pišu svoje diplomske i magistralne
projektne radove na teme povezane s izgledima i integracijom u urbano okruženje i prometni i infrastrukturni kompleksa Skyway-a. Ovaj rad pokazuje snažan interes za razvoj tehnologije, prijevoza strune i podršku novim idejama mladih znanstvenika, kao i pomaže boljem razumijevanju blagodati. Nedavno je Skyway Technologies CO dovršio prihvat diplomskih kvalifikacijskih radova studenata kako bismo podržali mlade kreativne stručnjake i znanstvenike, kao i povećali interes za projekt. Pozvali smo diplomce visokih učilišta da sudjeluju na godišnjem natjecanju diplomskih radova, prvostupnika, magistarskih i poslijediplomskih studija, koji su završeni na temu strunskog transporta i strunske tehnologije. Autor najzanimljivijeg posla dobit će pravo prijaviti se za posao u inženjerskoj tvrtki Skyway Technologies. Mnogi naši zaposlenici poboljšavaju svoju stručnost i znanje i postali su, na primjer, govornici o raznim temama na trećoj međunarodnoj konferenciji o problemima industrijalizacije svemira bez raketa koja se održala u Marini Gorki 12. rujna, to je septembar 2020. godine. Treba imati na umu da se i sam Skyway prije nekoliko desetljeća odvojio od druge žičane tehnologije, općeg planetarnog vozila, inače sposoban je jednim letom u svemir staviti 10 milijuna putnika i 10 milijuna tona tereta. Ove dvije tehnološke platforme na kojima su tisuće izuma nadahnule su i nastavljaju nadahnjivati mene i mnoge druge napredne ljude svojim humanističkim preobraženim potencijalom koji je zaista sposoban spasiti našu civilizaciju. I na kraju, sažimajući svoje izvješće, želio bih reći nekoliko riječi o našim planovima za budućnost. Polazeći od dalekih planova koji me zapravo vode kroz život, prvo, do sredine svemirskog prostora planiramo donijeti ekološki opasan dio zemaljske industrije, prije svega energiju u bliski svemir. Ako se to ne učini, naši unuci neće imati budućnost, jer će se naša tehnogena civilizacija suočiti sa sudbinom plijesni u Petrijevoj zdjelici. Poznato je da nakon jedenja ograničenih resursa i trovanja ograničenog prostora otpadom od svoje vitalne aktivnosti plijesan neizbježno umire. Drugo, planiramo u 21. stoljeću stvoriti mrežu Transnet duljine oko 25 milijuna kilometara ceste drugog nivoa. Sigurniji, učinkovitiji, ekološki prihvatljiviji, ugodniji i brži od postojeće mreže, neučinkovitih i ekološki opasnih cesta i željeznica, ukupne duljine veće od 60 milijuna kilometara. Mreža Transnet temelji se na žičanim tehnologijama i postoji posao za koji sam rekao prije 6 godina, kada sam se okrenuo budućim investitorima. Stvaramo najveći posao u povijesti civilizacije, ali ovo je izuzetno težak zadatak i mi ćemo ga riješiti ako poduzmemo ispravne korake u ovom smjeru. Ne možemo ponoviti pogreške braće Wright, napravili su prvi avion, vozilo im je letjelo, čak su i patentirali ovaj zrakoplov, no posao su mnogo godina kasnije radili drugi, posebno William Boeing. Stalno i neumorno idemo prema tom cilju kroz rad koji grupa tvrtka Skyway izvodi svakodnevno i svaki sat. Već sljedeće godine moramo završiti izgradnju probnih ruta u Bjelorusiji i u Ujedinjenim Arapskim Emiratima i zaključiti najmanje 3 ugovora za teretne i urbane ciljne projekte. Već ćemo imati testiranu i certificiranu tehnologiju u obliku u kojem tržište traži, uključujući i tropsku verziju. Puno toga smo namjeravali učiniti 2020. godine, ali ove godine okolnosti su poremetile planove, ne samo za našu tvrtku, znači nismo planirali epidemiju koronavirusa. Što se tiče brzi Skyway sustava, sada su u završnoj fazi odobrenja za dodjelu zemljišta čestice u Bjelorusiji duljine 21 km.
Kraćom duljinom će uspjeti ubrzati do brzine od 500 km na sat i voziti tom brzinom nekoliko kilometara kako bi se popravio normalan način rada, a zatim glatko kočiti. Prije nekoliko godina odbijena nam je dodjela ovog dijela zemlje iz dalekih razloga. Žao nam je ptica, mnoge će od njih umrijeti, a vrijedno drveće navodno će biti posjećeno kad naša ruta prolazi močvarama. Ali nakon naših uspjeha u Emiratima, mislim da će bjeloruski dužnosnici da su postali mudri. Zašto trošiti više od 100 milijuna dolara ulaganja, a kada smo uvjereni u svoj uspjeh? Naše samopouzdanje samo raste, vlastitim očima vidimo kako ono što je jučer izgledalo kao fikcija, danas postaje stvarnost. Danas smo već u praksi potvrdili većinu prednosti prijevoza žicama, razvoj tehnologije se nastavlja. Usvajajući najbolje što je učinjeno prije nas, učeći se na tuđim pogreškama i naravno iz vlastitih stvaramo najsigurniji, najekonomičniji i najpouzdaniji prometni sustav od svih koji su ikada postojali. Skyway je već očarao umove milijuna ljudi iz cijelog svijeta svojim transformativnim humanističkim potencijalom. Nećemo se zaustaviti dok naši transportni sustavi ne prođu kroz svaku zemlju, svaki grad, dok ne dođu u svaku kuću. Nećemo se zaustaviti ni nakon toga. Znanstveni i tehnološki napredak je beskrajan, Skyway će postati prava sila objedinjavanja cijelog čovječanstva koje nema budućnost bez jedinstva. Stoga je naš moto: izgradi Skyway i spasi planet. Evo, toliko je bilo o riječima skraćeno našeg glavnog inženjera Junickog. Nadam se da ste mogli slušati. Ja sam očekivao da će on tako neke stvari govoriti. Evo, znači, imamo tri projekta koje žele završiti iduće godine. Znači, to su ta tri ciljena projekta. Taj 100 km, to će biti i željeznički i putnički promet. Evo, kotrlja se, idemo dalje, idemo prema cilju. I znamo da smo u jednom od najboljih poslova na svijetu. Evo, toliko od mene za večeras. Ipak je malo duže trajalo glasno kada sam čitao. Želim vam dalje ugodnu večer. I čujemo se sljedeći ponedjeljak kada budemo imali sljedeći webinar. Laku noć svima!